Odlazimo sada na jug Bosne i Hercegovine, u Čapljinu. Unatoč gospodarskoj krizi, u tom gradu nastoje privući ulagače kako bi iskoristili poljoprivredne i turističke potencijale kojima obiluje pitoma dolina Neretve. Bez obzira na ratna razaranja i posljeratne probleme, Čapljina je zadržala prepoznatljiv oblik modernog urbanog središta s mnoštvom ukusno uređenih zelenih površina. Ondje nas čeka kolega Miljenko Karačić, kojem želimo dobar dan. Dobar dan iz Čapljine. Javljamo se s popularne Čapljinske rive ili šetnice uz rijeku Neretvu koja je ovih dana zablistala punim sjajem. Djelatnici komunalnog poduzeća na zadovoljstvo svih građana uklonili su sa šetnice narasle grane i korov i pripremili je za ugodne zimske šetnje. Čapljinci drže do svoga grada sa širokim ulicama i pločnicima te velikim zelenim površinama, novim stambenim zgradama i poslovnim centrima. Čapljina spada među urbano najuređenije gradove u BiH. To je zasluga svih načelnika koji su bili prije mene još tamo od 70-ih godina kada se Čapljina počela graditi na takav način i sve lokalne vlasti koje su ovdje bile, zbilja su vodile reda, pa evo do dana današnjeg to traje. Čapljinsko gospodarstvo pretrpjelo je u ratu velike gubitke, još se nije oporavilo, no ljudi se bore unatoč teškim prilikama u okruženju. Neke davne poslovne veze s partnerima iz okruženja su pokidane, no grade se nove. Tvrtka u vlasništvu obitelji Raguš, koja na tržište BiH plasira boje, lakove i motorna ulja, članica je slovenske Helios grupe, no svoje poslovanje prilagođava potrebama u svom gradu. Prije 2 godine započeli smo sa jednim novim projektom, dakle proširili smo našu djelatnost na graditeljstvo, te smo uspjeli završiti naš prvi projekt, stambeno-poslovni objekt u središtu grada. U borbi za tržište čapljinske trgovačke tvrtke posluju diljem Federacije BiH, ali pokreću i proizvodnju, i to u entitetu Republike Srpske. Sad u zadnje vrijeme smo se počeli širiti čak i na proizvodnju mesnih proizvoda. Imamo tvornicu u Ljubinju koja proizvodi mesne proizvode. Čapljina ima velike potencijale i za razvoj poljoprivrede i turizma. Pitoma dolina Neretve s obiljem vode i blagom klimom prava je oaza za uzgoj ranih vrsta povrća i voća. Ima Čapljina i svoje vinograde. Vinarija obitelji Zadru u Domanovićima najveći je proizvođač vina. Kapaciteti vinarije su 1.500.000 litara. Od toga svake godine negdje cirka 50 do 60 vagona se prerađuje grožđa iz vlastitih, isključivo iz vlastitih nasada, 36 hektara vlastitih nasada, i u toj količini nasada je jedan samo dio, ajmo reći, zakupa, odnosno koncesije u državnom vlasništvu zemlje. U vinariji u Domanovićima nalazi se i najveća drvena bačva za vino u BiH. U nju može stati čak 16.213 litara vina. Ovdje je prije 15 godina pokrenuta i proizvodnja prvog pjenušca u BiH. Taj proces traje 2 godine. Dakle, od berbe pa do prodaje na tržištu trebalo bi proći 2 godine, mada imaju nekakve metode i ranijih sazrijevanja, stavljaju se nekakvi drugi kvasci ili tako, ali uglavnom kod nas se ide na tu klasičnu metodu proizvodnje pjenušca, gdje je proces 2 godine. Općinska vlast u Čapljini stvorila je pravni okvir za nova ulaganja u gospodarstvo. Mi smo jedna od rijetkih općina u Bosni i Hercegovini koja je usvojila prije godinu dana potpuno novi prostorni plan, gdje smo zamislili sve ono što će se dešavati u idućih 10 godina, isplanirali prostor na području naše općine. Do kraja kolovoza do Čapljine bi trebala stići i autocesta. Blizina koridora 5C i Međugorja potaknuli su i planiranje 2 turističkih zona u obližnjim Zvirovićima, koje će sigurno biti novi poticaj za razvoj Čapljine i njezinih gospodarskih potencijala.